Mislite da bi moglo biti napad? Ja ne želim napad i pozivam sve ljude koji će pogotovo doći na obljetnicu Blage Zadre bez ikakvih provokacija da ne nasjedamo. Jer ako neko baci petardu, Andrej Plenković će reći da je to domovinski pokret terorizam, ko što je ogradio ovdje ogradu na Markovom trgu. Ja pozivam ljude dostojanstveno i zbog Blage Zadre i zbog svih poginulih branitelja i zbog svih Vukovaraca koji žive u Vukovaru da dođu dostojanstveno, mirno i da obilježimo pogibiju kako je obilježavamo svake godine. A ove provokacije Srpske pravoslavne crkve uz potporu Andreja Plenkovića i HDZ-a da totalno ignoriramo, da ih ne gledamo.